Morski psi. Vjeruje se da se ove životinje više boje nas nego mi njih, što ne smanjuje njihovu potencijalnu opasnost. Volite li morske pse ili ne? Tabi TV vam predstavlja Kad morski psi napadnu 2. Sean Pollard je Australac koji je preživio napad morskog psa. Surfao je vode zapadno od Australije. Surfanjem se bavi već duže vrijeme, no izgleda da mu se taj dan nije posrećilo. Ovog čovjeka napale su čak 2 bijele psine istovremeno, te mu oduzele lijevu ruku i desnu šaku. Na sreću uspio je otplivati do obale i ostati živ. Barry Wilson je žrtva ovog napada koji se dogodio 1952. u Kaliforniji. Jedan od prvih zabilježenih napada morskog psa. Plivajući sa svojim prijateljima samo 12 metara od obale, što je u teoriji sigurna zona, Barry se pokušao braniti i vikao upomoć, te je jedan svjedok pozvao hitnu pomoć. No nažalost, Wilson je preminuo prije nego što je stigao u bolnicu. Rodney Fox imao je samo 13 godina kad se suočio sa morskim psom. 1953. Fox je branio svoj rekord podvodnog ribolova. Sve je išlo prema planu, dok se nije pojavila velika bijela psina i povukla Rodnija u dubinu. Morski pas ga je pustio nakon što ga je dječak udario u oči, no ponovno ga zagrizao te ga je ovaj udario rukom u grlo, nakon čega ga je pustio. Napao ga je i treći put i opet povukao u dubinu, te konačno pustio i odustao. Nakon ove borbe za život, dječak je odvezen u bolnicu, te spašen nakon satima dugačke operacije. Ian Redmond i Gemma Houghton su novooženjeni bračni par na medenom mjesecu u Sejšelima 2011. Odlučili su otići roniti oko 20 metara u ocean, što nije ni toliko daleko. No Gemma je u šoku vidjela kako dvometarski morski pas napada njenog muža. U napadu izgubio je ruku i nogu i naposljetku tragično preminuo. Na istom ovom mjestu, 2 tjedna ranije, još jedan čovjek je izgubio život od napada morskog psa. Ovo je sada zona zabranjenog plivanja. Omar Conger i Chris Rem. Ova dva čovjeka plivali su u Santa Cruz, Kaliforniji 1984. kad se dogodilo nešto neočekivano. Bili su udaljeni oko 150 metara od obale. Kad su se udaljili jedan od drugoga, veliki bijeli pas napao je Kongera i povukao ga pod vodu u svojim ustima. Nakon žestoke borbe, pas je konačno popustio svoj ugriz i Chris ga je spasio odvukavši ga do obale. Konger nažalost nije preživio. Prije nego što nastavite gledati, dajte nam jedan like i pokažite koliko vam se sviđa ovaj video. Shirley Ann Durdin je žena koja je doživjela jedan od najgorih napada morskog psa ikada, 4. ožujka 1985. kada ju je napao bijeli morski pas dužine 6 metara. Nekoliko svjedoka, uključujući njenog muža, vidjelo je napad. Muž je pokušao skočiti u vodu kako bi je spasio, no nekoliko ljudi su ga spriječili da to učini. Ugriz psa doslovno je prepolovio Shirley. Spasioci su skoro uspjeli spasiti njeno tijelo, no morski pas se vratio i pojeo to što je ostalo. Robert Pemperin i Gerard Lehrer našli su se u moru kod San Diego. Normalno su plivali i sve je na izgled bilo dobro, sve dok jedan od njih nije počeo vikati kada se našao u ustima morskog psa. Lehrer isprva bespomoćan, pokušao je odvući pozornost morskog psa, no nije uspio. Nakon tog pokušaja otplivao je do obale kako bi potražio pomoć, no Pemperin je nestao kad je stigla pomoć. Jedino što je preostalo od Pemperina je jedna peraja. Ahmad Haseim i njegov mlađi brat Tarik asistirali su u vježbi za spašavanje. Tarik je glumio nesvjesno tijelo koje pliva u vodi kad je Ahmad primijetio velikog morskog psa u blizini tijela njegovog brata. Ahmad je počeo prskati vodu kako bi odvukao pozornost psa sa nepomičnog tijela. Pas je napao Ahmata umjesto Tarika. Ahmad je preživio napad i svojim pothvatom spasio mlađeg brata, no pod cijenu svoje desne noge. Henry Bors je snimatelj podvodnog svijeta kojeg je napao morski pas 1964. godine u blizini Lady Julia Percy otoka u Australiji. Henry je plivao sa par prijatelja i nekoliko tuljana i sve se činilo u redu, sve dok morski pas nije napao Henrya i odgrizao mu lijevu nogu.
Nakon opasne borbe u kojoj je Henry udarao morskog psa u oči i u grlo, ovaj ga je pustio. Pas, vjerojatno pod šokom napada, nije pojeo nogu, već je ostavio da pluta na površini mora. Podigli su Henrya na obližnji brod te spasili od opasnosti. Nakon oporavka, Bors je snimio dokumentarac o ovom strašnom incidentu. Jedan od najranijih zabilježenih napada morskih pasa, ako ne i prvi, dogodio se 1916. na obali New Jerseya. Ovo je priča o 5 napada morskih pasa koji su se dogodili u periodu od 10 dana. Bilo je to vrijeme toplinskog udara i velik broj ljudi došli su na more. Prva žrtva bio je 25-godišnji Charles Vincent. Napadnut je dok je plivao u večernjim satima. 5 dana kasnije Charles Bruder je napadnut u blizini. Nakon toga još 3 napada su se dogodila oko 45 km dalje. 4 ih je umrlo, a samo jedan je preživio, i to sa ozbiljnim ozljedama. Od 1916. stručnjaci ne znaju da li je to bila velika bijela psina ili morski pas bik. Ako vam se sviđa ovaj video, dajte nam jedan like, ostavite koji komentar i pretplatite se na Tabi TV za još ovakvih videa.